sve služi njemu. Bezumni bogataš jučer kao i danas nema obitelj. On nema prijatelje. On nema bližnje. On nema Boga. Što ima? Ima materijalna dobra, ima pune žitnice. One su njegov Bog, njegov idol. To nije Bog koji približava, pa to svi znademo, to je Bog koji dijeli i onemogućuje podjelu i stvara veliku prazninu. I reći će propovjednik u prvom čitanju, ispraznost i veliku nevolju. Izaziva otuđenje unutar sebe samoga. Zanimljivo je primijetiti zapravo da je bezumni bogataš na kraju prestao biti čovjek. Što je on? Ili tko je on? On je sredstvo proizvodnje koje sanja o tom kako će biti potrošač, no vidimo da i zato nema vremena, jer kad se sve svede na proizvodnju i potrošnju, prije ili kasnije će nedostati vremena. Draga braćo i sestre, bezumnog bogataša danas, ja mislim više nego u konkretnoj osobi, zato je važno ovo primijetiti da je bezumni bogataš prestao biti čovjek, možemo prepoznati u ekonomiji našeg vremena, koju Papa Franjo naziva ekonomijom koja ubija. Koja je to ekonomija? To je ekonomija koja se nameće kao jedini i apsolutni gospodar svega. Ona sve pokreće, gradi. O njoj se stalno govori, ali ona nikog ne vidi. To je ekonomija koja služi samoj sebi. Jedini cilj joj je zarada. Njoj nije cilj učiniti naš život boljim. Jedini cilj joj je zarada. U toj ekonomiji ljudi prestaju biti ljudi. Što postaju? Postaju proizvođači i potrošači. I kao takvi vrijede samo dotle dok su proizvođači i potrošači. Inače su bezvrijedni. Teško je, međutim, osuditi tog bogataša, ekonomiju našeg vremena. Osuđujući njega, osudili bismo sami sebe i svoju generaciju i svoj stil života na koji smo previše naviknuti. Evo ovih dana je u pričama novinskim bila na tapetu vidjelica Mirjana i njezina kuća i plaža koju je betonirala. Zar mislite da je vidjelica Mirjana jedina koja to napravila? Ovih dana je bila dolje u Dubrovniku priča o taksistima koji se međusobno svađaju, o jednom restoranu i nekim koji iznajmljuju kajake koji su se potukli. Zamislite da se to samo događa u Dubrovniku. To je ta ekonomija koja ne vidi drugoga, koja vidi samo sebe, samo svoju zaradu. Ona je mi i mi smo ona. Potrebno je međutim tu ekonomiju tog bezumnog bogataša osuditi, jer ako ga ne usudimo, nećemo moći ponovno biti ljudi. Ostaćemo bezumni proizvođači i potrošači, a nećemo biti osobe.